Velika kanalizacijska cijev izlazi na obilaznici, no, ispod mosta, u rijeku. Kako to riješiti? Znači, jer izravno u rijeku izlazi. Razumijem, ali za godinu i pol dana to je... Ona je tu od 30 godina. Što reći ribičima koji love ribu dole ispod? Da ne love ispod cijevi. Ne možemo mi mirati od istine. I to je tako. Činjenice treba prihvatiti, vidjeti kako i treba riješiti. Da je pročistač bio vrlo blizu, ali zbog nekih okolnosti on je devastiran i poslije je prevaziđena ta tehnologija. Danas će biti, vidjet ćete, ovo što sam ja vidio, kad se izgradi, to će biti jedan moderni pročistač. Hoćemo. S njegovskom tehnologijom i opremom vrlo, vrlo. Hvala vam lijepa, gradonačelniče.